Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. govori Anton Šuljić. Danas se nerijetko može čuti i vidjeti kako se tko ruga s vjerom i crkvom, kako se vjerske teme i sadržaje ismijava i pocijenjuje kao nešto nazadno i nesuvremeno, crkvi se predbacuje reakcionarnost i tome slično. Dovoljno je čitati portale pa i literaturu, ali i vidjeti poneki performans, poče u kazalište, gledati i filmove. Ako ste pomislili da ću sada početi govoriti obanaški varate se. Naravno da sam uvjeren da ima puno što više i najveća većina stvari u vjeri i crkvi koja je vrijedna što više i sjajna, no osim zloče pojedinih autora i medija koji se rugaju iz vlastitih pobuda, postoje i stvarni razlozi zašto se nešto ističe u negativnom kontekstu. Naime, postoje ponašanja, tradicije i neki neprobojni krugovi do kojih istinska poruka vjere nije stigla. Je li to i svijet medija i kulture? moguće. Papa drugog Vatikanskog koncila, sada sveti Pavo VI, još je sredinom prošlog stoljeća kao nadbiskup Milana shvatio da crkva više nije neko snažno ustrojeno društvo koje može pokrenuti društvo te da postoji čitavi niz zatvornih svjetova koji su postali neprobojni za kršćansku vjeru. U te krugove tada su se mogli ubrojiti svijet financija, svijet mode, svijet radničke periferije crkva više nije bila monolit, kako je dobro uvidio nadbiskup Montini, ali on nije vidio da joj je svijet stranac ili protivnik. Pitao se tada milanski nadbiskup zajedno s Eliotom je li crkva napustila čovječanstvo ili je čovječanstvo napustilo crkvu. Montini je još tada shvatio, kako je napisao u jednome je tadašnjem časopisu, da kršćanin ne gleda svijet kao, citiram, bezdan propasti, nego kao žetveno polje. Drugi vatikanski koncil od kojega se, nažalost, neki mlađi svećenici i teolozi ograđuju ili ga čak odbacuju, tu je Montinijevu paradigmu usvojio i ugradio u svoje smjernice. Svijet nije područje od kojega je Bog odustao. Što više, svijet je područje u koje on šalje najbolje od najboljeg, uključujući i vlastitoga sina te one koje je on sabrao u svoje ime. Isus nije tri godine svoga javnog djelovanja proveo u proklinjanju svijeta i žalopojkama. Kod evanđelista Mateja čitamo, vidjevši mnoštvo, sažali mu se nad njim jer bijah izmučeni i obhrvani. Ta, kako se kaže u dijelima apostolskim, prošao je zemljom čineći dobro. Isus je bio u trajnoj potrazi za čovjekom. Gdje je trebalo pomoći, pomogao je. Gdje je trebalo tješiti, tješio je. Gdje se trebalo veseliti, veselio se. Charles Péguy, veliki francuski pjesnik kršanske inspiracije, takav je isusov odnos prema čovjeku i svijetu opisao citiram presjekao je to oh vrlo jednostavno tako što je proveo kršćanstvo u djelo završen citat ako tko danas ismijava crkvu ili vjeru iz nekih svojih razloga možda je nije upoznao u njezinom najboljem izdanju a možda smo i mi nešto tome pridonijeli ne ismijava se milosrđe pomaganje ljubav nježnost razumijevanje uvažavanje Ismijava se farizeizam, formalizam, tradicionalizam bez pokrića. Ismijava se ljudska glupost ili barem ljudska nesmotrenost i nedorečenost zamotana u formule i nemušt jezik. Montini je vidio da treba mijenjati formu. Sveti Ivan Pavo II. govorio je da treba mijenjati crkvenu strukturu. Sadržaj imamo, i on ne blijedi u sebi, već u nama. Stoga bismo se skoro složili s Lesingom koji kaže, citiram, da sam živio u Isusovo vrijeme i vidio čudesa koja je on činio, da sam vidio kako se ostvaruju proročanstvo o njemu i sam bih uzvjerovao. Kad bih pak danas vidio da kršćani opet čine ta čudesa, kršćanstvo bi me svakako zanimalo. Možemo da kako jadikovati što se crkvi i vjeri tko god podsmijeva, no svijet nije bezdan propasti već žetveno polje u kojem smo pozvani tražiti izgubljenu ovcu, pronalaziti svoju drahmu, otvorena srca čekati izgubljenog sina, poput samarijanca vidati rane ranjenih, biti zaklon rubnih i obespravljenih jednom riječi, biti svjetlost svijeta. Crkva ne bi smjela biti monolit za vježbanje moći, oskočna daska karijerizma, već kvasac dobrote, blizine, topline i zaštite. Toga svi trebamo.